Posljednji vikend mjeseca travnja u Svetom Filipu i Jakovu tradicionalno je rezerviran za manifestaciju poznatu pod nazivom Dani cvijeća. Bajkoviti cvjetni festival ove se godine održao po 13. put i to od 25. do 28. travnja u samom centru Filip Jakova na prostoru hotela Vila Donat i Beach bara Donat. Službenom otvorenju prethodio je skup organiziran u suradnji s Upravnim odjelom za poljoprivredu Zadarske županije na temu Mediteransko ljekovito i začinsko samoniklo bilje. Predstavljena je prezentacija izlagača partnera Nasadi d.o.o. Zadar. Sveukupno 4 predavanja popratili su brojni znanstvenici, ali i učenici Srednje poljoprivredne škole Stanka Ožanića iz Zadra. U centru pažnje bilo je mediteransko bilje. Zainteresirani su tako mogli puno doznati o njegovoj primjeni i mogućnostima, ali i o uređenju tipičnog mediteranskog vrta. Sutradan je i službeno otvorena 13. manifestacija Dani cvijeća, no čitave cvjetne zabave ne bi ni bilo da festival nije potpomognut od strane brojnih lokalnih, ali i državnih institucija. Ove je godine održan pod generalnim pokroviteljstvom Turističke zajednice Zadarske županije te pokroviteljstvom Zadarske županije, Ministarstva turizma i poljoprivrede, Hrvatske turističke zajednice i udruge Napredak iz Svetog Filipa i Jakova. Također, jedan od glavnih pokrovitelja bila je Mehanizacija d.d. Zadar, koncesionar Renault i Dacia vozila. Od ove godine su organizatori i sama općina Sveti Filip i Jakov, dok je zlatni sponzor Ilirija d.d. Naravno, kao i uvijek do sad glavni organizator Turistička zajednica općine Sveti Filip i Jakov. Ne zaboravimo spomenuti to kako je od prve godine ova manifestacija uvrštena u obilježavanje županijskih dana. 13. godina od onog prvog sa 5 izlagača, ove godine naravno najveći broj jer stvarno svake godine ide sve više, preko 100 izlagača i sudionika, raznih sadržaja, znači od izlagača, proizvođača cvijeća pa sve što ide oko cvijeća i događanja tijekom 4 dana. Novitet, znači ove godine festival se održava tijekom 4 dana. Od ideje znači samog festivala, to jest Dana cvijeća jednog koji je bio 2001. godine, je pokrenut od strane Turističke zajednice, znači uz potporu Županijske turističke zajednice i svih ovih godina je organizator Turistička zajednica, naravno uz partnere koje pokušavamo dobiti da nam na neki način i financijski pomognu jer teško je ipak jačati manifestaciju, ne imati financijsku potporu. Zahtjeva puno truda, ali vjerujem da i zadovoljstvo svih izlagača i posjetitelja nam daje za pravo da smo na pravom putu. Na ovaj način otvaramo turističku sezonu u Svetom Filip Jakovu, vjerujemo da je to interes i ugostiteljima i drugima i da jedan pokazatelj da ova manifestacija bude zaista zajednička, da se uključe što više svi pojedinci i institucije i da time rastemo jer doprinosimo sigurno onda i njihovoj i zaradi i boljem životu. I svake godine ovaj događaj uvrstimo u županijske dane i pomažemo ga, a on s druge strane doista uljepša naše županijske dane, a ove godine imamo i 20 godina postojanja županije, jer je to doista sadržajno jedan od najljepših događaja u sklopu naših županijskih dana. Osim toga, mi smo sve ove godine do sada navodili da je ovo na neki način početak turističke sezone, ali evo sada možemo reći da je turistička sezona, zahvaljujući mnogim lijepim događajima, kao što je i počela već i ranije. I to je ono što je dobro i tako treba nastaviti dalje. Ovakvi nam događaje doista treba. Otvaranje je obilježeno uz prigodni program. Pjesmom ga je uveličala ženska klapa Karmel iz Turnja, a nastupili su i mališani dječjeg vrtića Cvit i Svetog Filipa i Jakova. U hotelu Vila Donat otvorena je izložba Cimet, ljekovito i začinsko bilje. Da cimet nije samo bogat začin, pokazali su cvjetni aranžeri u svojoj dekorativnoj izvedbi aranžmana od cimeta. Svoju viziju cimeta predstavili su udruga Viola Odorata iz Splita, cvjećarnica Nives iz Bjelovara, cvjećarnica Mozaik iz Osijeka te aranžeri PTO Poklončić.
U istom prostoru mogla se pogledati izložba Filipijanske cvitne postole. Osim starih kožnih cipela, svoje mjesto su pronašle razne druge cipele i sandale, te i poneka torbica prigodno dekorirani u pravu cvjetnu instalaciju. Proglašeni su i pobjednici natjecanja aranžera na temu proljetne cvjetne instalacije Slobodan stil. Treće mjesto osvojila je Danijela Piteša iz Splita, drugo mjesto pripalo je Nive Stančin iz Bjelovara, dok je prvo mjesto osvojila Suzana Lonjak iz Osijeka. Meni je jako drago, gospođa Nina, čuli ste da je ona velika majstorica, ona je ocjenjivala, njeni kriteriji su dosta visoki, eto, drago mi je da je ona zaključila da sam ja za prvu nagradu. Dugo se godina bavim cvjećarstvom, 35 godina. Imam cvjećarnicu svoju u Osijeku, stvarno puno prakse. Treba puno ići, učiti. Svagdje se mora učiti, u svakoj djelatnosti ovdje pogotovo. Mora se ići na prezentacije, van, u druge zemlje, gledat velike majstore, ako to želiš raditi kako treba. Gospođa Lonjak ovom je prilikom predstavila i svoje cvjetne kreacije koje su ponosno nosile filipijanske djevojke. Smislim ju za čas, ali za realizaciju treba dosta vremena. Zapravo ju radim po par dana, naravno ne 8 sati, ali svaki dan pomalo, tako treba jedno 6-7 sati recimo za jednu haljinu. Natjecatelji nisu imali nimalo lagan posao, jer je predsjednica ocjenjivačkog suda Nina Jans-Remec Nizozemka, a Nizozemska je pak zemlja cvijeća koja donosi veliki dio svjetskih cvjetnih trendova. Ekskluzivno vam otkrivamo kakvi se sve kriteriji traže pri izradi naoko običnih i jednostavnih cvjetnih aranžmana na temu proljetne cvjetne instalacije. Više kriterija, ja sam to uglavnom više prebacila na međunarodne ideje kriterija. To je bilo da li je to u redu da što su napisali da je to proljetna instalacija, ali je to proljetno. To je bila jedan kriterij. Jedan kriterij je bio tehnika. Ako vi uvatite kakav cvijet, ili on ostaje tamo na mjestu. I ako slučajno nešto lupite, ili je to na mjestu. Onda je bio kriterij boja, to sam isto rekla. Ljudima se sviđaju neke boje, ali to nije tvoj ukus. Sad u moderna vremena možeš praviti sve boje, ali ipak su neke boje što nikako ne pašu. I onda je bio još sveukupni dojam. To je zapravo prvi. Ti kad uđeš, mi smo ušli u šator, vidiš što ti se sviđa i onda tom dođeš. I onda kad dođeš vidiš, jao, tu mu nešto fali, nije napravio temu, ništa nije u redu. Znači, tvoj sveukupni dojam može biti 5. Ali on što je zapravo tehnički izradio i po naslovu može biti 3 ili 2. Tako da su to mogu biti velike razlike. Što se tiče žiriranja, treba se dogovoriti. Ako ja nekom dam 2, a nekomu dam 5, onda se nastanemo natrag i dogovorimo zašto si mu to dao. Onda on meni mora odgovoriti, a ja isto recimo vama. Zašto i kako? To su kriteriji. Ali mi smo se jučer složili. Prvo smo se dogovorili kako, onda je svaki na svom miru, po svom. Jedino smo imali jedno pitanje, nismo znali je li to ukras ili to visi. Je li je to trebalo biti ovako ili je to namjerno. A da ne ostane sve samo na riječima, Nina Jans-Remec prezentirala je svoju vještinu u aranžiranju cvijeća. Vanjskom cvjetnom dekoracijom Ritam i ornament ukrasila je ulaz hotela Vila Donat. Gospođa Klara rekla, napravi nešto za ulaz. Onda sam ja rekla, pošaljite mi sliku od ulaza. Onda su mi poslali drvo i znam što je bilo prošle godine da je tamo ulaz. I onda sam mislila, obisit ću ja nešto na drvo. I to je bilo pisanje. Koliko je veliko drvo? Zašto drvo? Koliko su grane? I na to sam došla, ja sam tako slično nešto radila u Holandiji. Sam malo više, ja sam tamo imala 4 pomoćnika. Jer to je jako intenzivno. Morate svaku ovu staviti i zakeljiti i maknuti. Tako da sam došla na ideju da se objesim u drvo. Ne da se ja objesim u drvo, ali jučer škola od jada, jer nije mi stiglo sve, ali sad. Da to bude tako, to je jedna ideja. A druga ideja je na ulazu, to je sad zapravo moderno u Holandiji. I pošto ja tamo radim i radila sam te stvari, onda sam po tom napravila.
napravili. Holandani puno rade isto sa šibljem, puno rade sa tepisima i recimo par ovih cvjećarica što su napravili mogu u Holandiji itekako dobro biti. To je visoki nivo, pogotovo prva i druga i treća, to je jako visok nivo, čak za holandski što se oni prave važni da su najbolji. A pošto ja sam isto sam tamsac, ja se ne pravim važno. Poznati zadarski kuhar i predsjednik udruge kuhara Zadarske županije Renato Kraljev predstavio je spizu od cvića, cvjetne kulinarske delicije poznatih zadarskih kuhara. Spiza se prodavala po simboličnoj cijeni, a sav prihod doniran je humanitarnoj akciji Cvit za cvit za pomoć dječjem vrtiću Cvit. Znači, radila se hrana od cvijeća, evo ove godine smo kuhali u biti orzo sa šparogama i cimetom. Šparoge zato što je vrijeme sada, jeli, spada isto u neko cvijeće, jeli. Cimet iz razloga što je tema samog sajma, znači glavna tema, a ujedno smo radili i znači kandirano jestivo cvijeće koje se isto tako dijelilo sa cimetom, kartelama cimeta koje se isto moglo kupiti znači za neku promotivnu cijenu za neku humanitarnu akciju. Cvijet badema je jako dosta zastupljen, ljubičice, znači pored cvijeća, znači na samom cvijeću vidimo da imamo i začinskog bilja, jel? Jako je popularno danas vidjeti na tanjuru, znači to začinsko svježe bilje, jel? To sad nije se prakticiralo, tako da se bosiljak se jako puno koristi, jel? Lavanda, kadulja i takve stvari. Na sajmu se mnogo toga moglo doznati o samom uzgoju i održavanju biljaka. Savjete su rado pružali stručnjaci na štandu Kivika d.o.o. iz Svetog Filipa i Jakova, koji na sajmu sudjeluju od samih početaka. Ima puno sadržaja, nije samo cvijeće u pitanju, proizvođači su bitni za mene, koje možete pitati direktno nešto što želite, ono što želite saznati od cvijeća, oni će vam dati najbolju informaciju. To je puno važnije nego, ne znam, možda kupite neku biljku, ali tretman biljke vrlo važan je uzgoj, znači ono što tražite od biljke da dobijete. Pa uglavnom mi smo rasadnih cvijeća, sezonskog cvijeća, nešto od trajnica, znači aromatičnog bilja, začinskog bilja, sve više se traži znači aromatično začinsko koje se znači koristi u kuhinjama, pa i onako više za dekoraciju. Otporno je, naravno Dalmacija je puna začinskog bilja u prirodi, pa onda idemo na takve biljke koje mogu izdržati znači sušu, sunce, znači sve nedaće, znači bez vode, da se i time može nešto napraviti. Znači ne morate biti ekspert, možete znači, uzgojiti jedan mali začinski vrt koji ćete koristiti na primjer znači, za vašu ishranu. Znate da ste ga vi uzgojili, da nema nikakvih aditiva, da nema pesticida, umjetnih gnojiva, što je isto jako važno danas. Dakle, idemo na tu nekakvu proizvodnju već sve više. No? Nadam se da će biti i veće. Pa uglavnom sve što se nudi, to su znači za balkonsko cvijeće, vrtno cvijeće. Doduše radimo dosta na veliko sa hotelskim kućama koje uređuju svoje znači, hotele, vrtove. Sve više moramo pružati turistima, a i sebi samim. Dodijeljena su i priznanja najboljim izlagačima. Ove godine prvu nagradu odnijela je tvrtka Sjeme iz Splita. Ovdje predstavljamo naš proizvodni program. Vodeći smo dalmatinski proizvođač grmova i mediteranskog bilja. A osim toga nudimo našim trgovinama i veleprodaji sav polje repromaterijal osim strojeva. U Hrvatskoj smo prepoznati kao vodeća firma u sustavima za navodnjavanje. Pa uglavnom dosta se ljudi vraćaju u mediteranskom bilju, u začinskom bilju, ali traje se i neke egzotične vrste kao što je sandevila, brzo raste, ali i klasične ljetnice, pelargonije, naravno. Ljudi se vraćaju, pogotovo u povrću, vraćaju se starim kultivarima, zato manje su rodni, ali bolji ukusi, bolje se čuvaju. Treću godinu smo za redom, organizacija je vrhunska, posjećenost izvanredna. Ovo je najbolji sajam koji mi posjećujemo na nekoliko njih. Veoma zanimljiv štand bio je onaj Lucije i Duška Rilova iz Trogira. Oni ovdje nisu izložili nikakvo bilje, već daske. No nije riječ o bilo kakvim daskama. Njihove je oblikovalo more, te na hridi žala izbacilo diljem Jadrana, a oni su im samo udahnuli život.
Sve je drvo, nalazimo ga širom Jadrana, iscrpili smo već neka nalazišta blizu pa se znamo zaputiti po 100-200 km dalje da bi našli pravi komad drva. Ništa nije slučajno, trudimo se, točno znamo kakva nam drva trebaju i di ćemo ih naći, pa nam drva za noćne slike trebaju u valama gdje puše bura, jer ih bura izbaci daleko na kraj, onda ih sunce lagano prži pa dobije jednu srebrkastu boju, a za ovako čudnjikave slike tražimo od juga drva. Motivi su naša mala mista, to nam je u srcu i žena i ja smo uvijek željeli imati kuću na nekom otoku, šta usamljenije to bolje, uz more, iz srca nam to dolazi. Od Rovinja pa do Dubrovnika za sada su jako tražene, mi ćemo se truditi biti još bolji. Iz Slatine u Sveti Filip i Jakov stigla je i Dragica Lovrinović sa svojim unikatnim torbicama poznatijima kao Karla. Pa evo, uglavnom radim najviše torbe. Ovaj puta sam prigodno radila ove sa cvjetnim, kao što vidite, uzorcima i imam suknje. U zimskom periodu radim i kape, šeširiće i tako, ali sad nije vrijeme za kape pa nisam onda nosila. Evo, ja sam s tom namjerom radila za sajam cvijeća, uvijek razmišljam gdje idem i o sredini, tako malo nešto morskih motiva i cvjetno uglavnom. Tako da ljudima bude zanimljivo. Inspiracija mi je u svijetu koji me okružuje, jako volim prirodu, životinje i onda to ovako uz malu dozu humora kombiniram na torbama. Isto tako volim da mi je veselo, valjda sam tako u prirodi i sama takva, volim da je optimizam, pa se to vidi i na torbama, recimo uvijek taj moj zaštitni znak je to moje nasmijano sunce, nasmijane kućice i sve što mora biti veselo. Sve posjetitelje ove godine oduševio bogat program. Svetim Filipom i Jakovom prodefiliralo je 10 cvjetnih korzo dječjih vrtića Zadarske županije pod nazivom Neka riva u cviću pliva. Opet nas zove sa sviju strana ide nove. Održana je i književna večer zadarskih pisaca Zapis uz nastup ženske klape Uzorita i Sukošana, a predstavljene su i brojne kreativne radionice na kojima se štošta moglo vidjeti i naučiti. 13. festival cvijeća tradicionalno je zatvoren modnom revijom haljina koju je vodila ovogodišnja gošća, popularna glumica Doris Pinčić. Tema je bila cvjetne odjevne kombinacije,
Kreacije su predstavile Škola za primijenjenu umjetnost i dizajn iz Zadra i Osijeka te cvjećarnica Mozaik iz Osijeka. Nakon 4 dana prepuna događanja došlo je vrijeme za oproštaj od cvjetne bajke. No, ne brinite, vidimo se i dogodine, jer uz cvit je lipši svit.